stvoriti, treba pričekati da se ode, ali najstariji sam ovdje, pomoći koji se da pomoći. Pokušali su nešto iznijeti, namještaja, elektronika. Ovako bi se već dugo moglo prilaziti, ali sad je... Sedam, pao, pomalo... Koliko ima djece? Ne znam, ona ima djece. Dok će vodu sve rijeke Betine početi opadati. Da nigdje, mislim, u Hrvatskoj nema ovako malo selo sa više male. Malo vodici na ono što se ljudi. Ustad dok bude postojala i ona najmanja potreba.